znači danas čitamo Djevojčicu sa šibicama. Iako je prošao Božić. Nema veze što, ono, što je prošao Božić, ovo je priča za svaki dan. Za cijelu godinu. Hoćemo li vidjeti što se radi u ovoj priči? Hoćemo. Evo, draga djeco, ja smo malo i Neša popričale o sljedećoj pričici. Vjerojatno ste čuli za nju, vjerojatno su oni roditelji čitali. Ako nisu, sad ćete je čuti prvi put. Djevojčica sa šibicama, Neša nam je ovo izabrala. I naravno, dobrodošli u Mirelicu pričalicu. Hoćemo li krenuti? Da vidi, ona nam otkriva. Neša zna šta se radi u ovoj priči, ona je ovo već čitala. Pa ti samo budi tiho da ne saznaju djeca koja nisu čitala kraj. Jel može? Evo, krećemo. Bila je hladna zimska noć. Gusti snijeg je padao i počelo se mračiti. Bila je posljednja večer u godini, večer uoči nove godine. Po toj hladnoći mračnom ulicom išla je jedna gologlava bosonoga djevojčica. Doduše imala je na nogama papuče kada je pošla od kuće, ali kakva je korist od njih kad su to bile velike papuče koje prije nosila njezina majka. Bile su toliko velike da su je spale s nogu kad je potrčala sakriti se ispred kola što su projurila ulicom. Jednu papuču više nije mogla pronaći, a s drugom je pobjegao neki dječak i doviknuo je da će mu njena papuča poslužiti kao koljevka kad mu se rodi dijete. Može li papuča biti koljevka? Ne može. I tako je djevojčica išla bosih crveno-plavih nožica od studeni. Smrzla se. U staroj je pregači nosila sve svoje žigice ili šibice, žigice su šibice, a jednu kutiju je držala u ruci. Čitav dan nije prodala niti jednu jedinu kutiju šibica, nije dobila ni jednu lipu. Gladna, prozebla i potištena, lutala je jadnica sve dalje. Snježne pahuljice padale su po nju, njenoj dugačkoj smeđoj kosi koja se kovrčama spuštala niz potiljak, ali ona nije mislila na taj svoj ukras. Svi prozori su bili osvjetljeni, a po ulicama se širio miris gušćijeg pečenja. To je pečenje od guske. Sika jela gusku? Nija. Nije im to napeto. Svuda se pripremao doček nove godine, pa i ona sada mislila na to. Ščučurila se u jednom uglu između dvije kuće, od kojih je jedna malo više izlazila na ulicu. Nožica je podvila podase, ali joj ipak bilo hladno. Kući se nije smjela vratiti. Zamisli, jer nije prodala niti jednu šibicu, nije dobila ni jednu lipu i otac bi je istukao. Pa ovo je tužno. A i što će tamo, kod kuće isto jako hladno. Živjeli su pod krovlju, vjetar je puhao sa svih strana. Iako su najveće rupe zatvorili slamom i krpama, ručice su joj se ukočile od studeni. Ako samo upali jednu šibicu, malo bi se ugrijala. Ona upali jednu šibicu i odmah bukne plamen. Žigica je gorjela kao svijeća i bilo joj tako toplo dok je držala ruku nad njom. Bila je to čudesna svjetlost i djevojčice se činilo da sjedi pored velike tople željezne peći sa sjajnim ukrasima. Znači, ovo je samo zamislila ona da je peć ispred nje. Ona ispruži noge da ih malo zagrije, ali tog trenutka plamen se ugasi, nestade peći i djevojčica je ostala sa drvcem do gorjele žigice i šibice u ruci. Zatim upali još jednu šibicu, pa i ona zaplamsa i zid po kojem zasija postade proziran veo. Mogla je vidjeti točno u sobu gdje je bio postavljen stol sa čistim bijelim stolnjakom i divnim posuđem od porculana. A na stolu se puši pečena guska punjena šljivama i jabukama. Ali što je bilo još ljepše, ta guska je skočila sa stola i onako sa vilicom i nožem u leđima preko sobe zagegala prema njoj. I upravo kada guska dođe pred sirotu djevojčicu, ugasi se žigica i pred njom ostane samo debeli hladni zid.
Kada upali novu šibicu, pred njom se ukaza prekrasna jelka. Bila je veća i ljepše ukrašena nego ona što je prošle godine kroz staklena vrata vidjela kod bogatog trgovca. Tisuće svječica je gorjelo na zelenim grančicama, a šarene slike kao one u dućanskim izlozima gledale su točno u nju. Djevojčica izdiže obje ruke prema svječicama i šibica se ugasi. Mnogobrojne svječice počele su se dizati sve više i više, a onda se pretvoriše u sjajne zvijezde. Jesam li ti dosadna ili ti se spava? Spava. Dobro. Evo, brzo ćemo završiti. Kaže, jedna od njih padne i ostavi za sobom dugački plameni trag. Sad je netko umro, pomislila je djevojčica. To je ona čula od svoje pokojne bake koja je govorila, svaki put kad padne zvijezda, nečija duša krene u nebo. Kada djevojčica upali novu šibicu, kod nje sve zasja i u tom sjaju pojavi se njena baka, sva blistava, blažena i zadovoljna. Bako, viknu djevojčica, uzmi me sa sobom. Znam da ćeš nestati čim se žigica ugasi, kao što je nestala ona topla peć i ono divno pečenje i ona krasna velika jelka. Kako i baka ne bi nestala, djevojčica brzo zapali sve preostale šibice iz kutije. Šibice planuše i sve zablista kao usred bijela dana. Nikada je ranije baka nije izgledala tako lijepa i tako velika. Baka uze djevojčicu naruče i ponese je visoko, visoko u veliku radost i prekrasnu toplinu. Sada je djevojčica bila na nebu i više nije bilo zime, ni gladi, ni straha. A ujutro, u onom kutu između dvije kuće, ljudi su našli djevojčicu blijedih obraza s blagim osmijehom na usnama. Bila je mrtva. Smrznula se posljednje večeri u staroj godini. Prvo jutro nove godine zateklo je djevojčicu sa šibicama. Pred njom je ležalo puno potpuno izgorjelih šibica. Htjela se ugrijati, govorili su prolaznici, a nitko nije ni slutio kakve su lijepe slike lebdjele pred njom kada je sa svojom bakom zaplovila u novogodišnju radost. Ova priča je malo tužna, je li tako? Tako, ne. Kako ti nije tužna? Pa umrla je djevojčica, smrznula se. Pa što? I nije ti tužno to? Ne. Kako se tebi svidjela ova priča? Dobra, jeli? Da. A reci ti meni kako se zove, kad bi ona upalila šibicu, pa se pojavi peć, pa se pojavi pečenje, pa se pojavi ukrašena jelka božićna. Što je to u njej zapravo bilo? To je bila... Je li mašta? Da. Njoj je bilo toliko hladno i bila je promrzla i gladna da bi njoj, kad bi upalila svijeću, počela je zamišljati neke stvari koje su joj nedostajale, ali se nisu nalazile po krajnje. Je li tako? Da ti vidi... A baka ju nije umrla isto. Baka je umrla i baka ju je povela. A mama i tata su... Mama je isto umrla. Je li? A tata je bio živ. Da. I ona je tata je strog. Tata je bio strog i ona je morala kao mala djevojčica prodava po velikoj hladnoći šibice. A kad joj se baka pojavila, gdje ju je baka odvela? Na nebo. Na nebo. I onda su one pošle skupa i više joj nije bilo ni hladno, nije ni bila ni gladna i bila je sa svojom najdražom bakom koju je puno, puno voljela. A reci mi još nešto sam te htjela pitati. A reci mi, Neša, da ti šetaš putem i da vidiš neko dijete da se smrzava. Mm-hmm. Bi li mu pomogla? Jel bi prišla i pitala je li ti hladno? Bi li? Jel bi mamu možda pitala da ti pomogne?
Evo, Neša kima glavom kao potvrdan odgovor da bi pomogla. A što misliš, zašto njoj nitko nije pomogao? Kad je vidio da se smrzava, vidi kako se smrzla ođe. Zašto je mu niko nije prišao i pomogao? Što ti misliš? Ne znaš. Možda su bili svi užurbani jer je bila stara godina, čekali su novu i svi su bili u nekim svojim mislima i nitko nju nije primijetio. Tako da je to tužno. Jest. Draga djeco, evo danas smo izabrali jednu malo tužniju pričicu o djevojčici sa šibicama kojoj je bilo strašno hladno i bila je strašno gladna, preživljavala je od toga što bi prodavala šibice. Iako je priča tužna, poučna je i zapamtite, draga djeco, ako vidite nekoga u neprilici, pomozite i ne zaboravite da moramo pomagati jedni drugima, pogotovo kad nam je teško, a za vas se nadam da ste mi lijepo ušuškani, napapani i da uživate gledajući Mirelicu pričalicu. Hvala vam što ste bili s nama i nadam se da vam se priča svidjela, Djevojčica sa šibicama od Hans Christian Andersen, jednog od najpoznatijih pisaca bajki za djecu. Hvala vam još jednom što ste bili s nama. Veliki pozdrav od mene i Neše. Jel' tako, Neša? Jel' šaljemo veliki pozdrav? Doviđenja!